Osječki medicinski fakultet slavi 25. rođendan, no u gradu na Dravi medicina se studira puno duže, jer je prije osamostaljenja medicinski fakultet u Zagrebu ovdje osnovao dislocirani studij. Radi se o 45 godina dugom studiranju medicine u gradu Osijeku, jer smo se s tim počeli baviti 1979. godine. Ali smo nakon 20 godina stasali u nastavnim kadrovima i u našim ekipiranjima da možemo osnovati samostalni fakultet koji je osnovan 1998. godine. Od tada do sada na našem fakultetu diplomu liječnika steklo je oko 1500 liječnika, oko 60 godišnje. Aktualni studijski programi koji se izvode i koji idu u korak s vremenom stvaraju kvalitetne medicinske stručnjake. Istaknuto je među ostalim na svečanoj proslavi koja je okupila brojne prijatelje ove važne ustanove. Mi trenutno upisujemo studente na programe od preddiplomskog medicinsko-laboratorijske dijagnostike, diplomski studij medicinsko-laboratorijske dijagnostike, integrirani preddiplomski diplomski studij medicina, zatim medicina na njemačkom jeziku. Najnovije program koji smo počeli ove godine je integrirani studij farmacije koji radimo u suradnji sa Prehrambeno-tehnološkim fakultetom u Osijeku. Te imamo doktorski studij biomedicina i zdravstvo. Do sada ga je završilo preko 300 doktora znanosti, a učenje i usavršavanje nikada ne prestaje. Kažu neki, ako liječnik ne bi 5 godina pratio svoju struku, da više ne bi bio up to date. Prema tome, mi smo osuđeni na cjeloživotno obrazovanje i učenje, sve za dobrobit naših pacijenata i da koristimo recentne metode u liječenju naših bolesnika. Svi se slažu kako je medicinski fakultet u Osijeku važan za istok Hrvatske, za grad, županiju, kao i za klinički bolnički centar. KBC Osijek nije bio KBC Osijek, bila bi opća bolnica. Znači, mi smo dvije ustanove koje su međusobno isprepletene, povezane i surađujemo svaki dan. Naravno, naši djelatnici kliničari su isto u nepunom radnom odnosu i djelatnici medicinskog fakulteta i predavači tamo. Ono što nas posebno veseli što mnogi studenti koji završe medicinu zapravo nađu svoje radno mjesto upravo u Osijeku, ostaju u Osijeku, žive u Osijeku. Sa medicinskim fakultetom grad Osijek zaista ima prijateljske i partnerske odnose gdje zapravo svakako imamo suradnju na području javnog zdravstva, socijalne skrbi, čak kulture i sporta, stipendiramo mlade znanstvenike i studente. Ono što je posebno važno za Osječko-baranjsku županiju je što fakultet na godišnjoj razini oko 60 doktora medicine stavlja na tržište rada. To je jamac sigurnosti naše županije, naših stanovnika, svih nas koji trebamo zdravstvenu zaštitu, da u ovim turbulentnim vremenima odlazaka stručnjaka i odlazaka liječnika da nećemo ostati bez zdravstvene zaštite i da nećemo ostati bez kvalitetnih doktora. Trendovi se tako mijenjaju, pa nema više tolikog odljeva liječnika kao što je bilo kada je Hrvatska ušla u Europsku uniju, a dio ih se čak i vraća.